Dobrodošli na kanal Kvantni um, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Samadhi je drevna sanskritska riječ koja znači unija. To je sjedinjenje pojedinačne ličnosti, egoističnog ja, što je nešto veće, nešto nedokučivo za um. Samadhi je predaja, ponižavanje individualnog uma prema univerzalnom umu. Svrha svih meditacija, joge, molitve i sva duhovna dostignuća, to je samadhi. Na jeziku hrišćanskih mistika to je poniženje pred Bogom. Samadhi se ostvaruje kroz ono što je Buda nazvao srednjim putem ili ono što se u taoizmu naziva ravnoteža jina i janga. U jogijskim tradicijama to se naziva brakom Šive i Šakti. Kada je samadhi savršen, to je mudrost velike stvarnosti, prajna ili pana. Razumijevanje odnosa između oblika i praznine, relativni i apsolutni. To je dolazak u nečiju istinsku prirodu. Samadhi započinje skokom u nepoznato. Da bi spoznao samadhi, mora se okrenuti svijest od svih poznatih predmeta, od svih vanjskih pojava, uslovljene misli i senzacije prema samoj svijesti, prema unutarnjem izvoru, srcu ili suština nečijeg bića. Ovaj izvor nije ni u čemu, to je samo praznina ili tišina. To je praznina koja je izvor svih stvari, velika maternica stvaranja trudna sa svim mogućnostima. Ovo jedinstvo se ne može shvatiti ograničenim individualnim umom. To se izravno spozna tek kada um postane miran. Ne postoji ja koje se probudi, ne postoji ti koje se probudi. Ono iz čega se budiš je iluzija odvojenog jastva, iz sna o ograničenom ti. Svijet u kojem sada mislite da živite ste zapravo vi. To je vaše više ja ili nesebično ja. Anata ili nema sebe. Samadhi je toliko jednostavan da kada vam se kaže šta je to i kako to realizirati, vašem umu će to uvijek nedostajati. Jer je um ono što treba zaustaviti prije nego što se ostvari. To uopće nije događanje. To je prestanak ili predaja individualnog uma u viši um ili veliki um. Najsažetije učenje samadija možda se nalazi u ovoj frazi. Budi miran i znaj. Kako možemo koristiti riječi i slike da prenesemo mirnoću? Kako možemo prenijeti tišinu praveći buku? Umjesto da govorimo o samadiju kao intelektualnom konceptu, ovaj video je radikalan poziv za inakciju. Poziv na mir, poziv na meditaciju i unutrašnju tišinu. Poziv za stop. Zaustavite sve što pokreće patološki egoički um. Budi miran i znaj. Niko vam ne može reći šta će proizaći iz tišine. To je poziv na djelovanje iz duhovnog srca. Samadhi nije neko mistično promijenjeno stanje bića. To je jednostavno nečije prirodno stanje, prisustva, svijesti posredovane mislima, posredovane egoijskim identitetom.
većina čovječanstva je cijelo vrijeme u izmijenjenom stanju. Stanje egoične identifikacije sa oblikom i mišlju. Kada je neko u stanju prirodne prisutnosti i neotpora, prana slobodnije teče kroz unutrašnji svijet. Ova pranična struja koja je prije živčanog sistema, prije osjetila i razmišljanja, postaje novo sučelje sa stvarnošću. Doslovno novi nivo svijesti ili novi način postojanja u svijetu. To je kroz drevno učenje samadija da će čovječanstvo početi razumijevati zajednički izvor svih religija i da se još jednom uskladi sa životnom spiralom. Veliki duh, dama ili tao. Samadhi je kapija bez vrata. Put bez puta. I to je kraj identifikacije sa samostrukturom koja razdvaja naš unutrašnji i vanjski svijet. Hvala vam na gledanju i čao. Ako želite još više na ovu temu, pišite mi dole u komentarima. I vidim da se mnogi od vas nisu pretplatili na ovaj kanal, pa bih vas zamolio da to sad odmah uradite i tako podržite moj rad. Hvala još jednom i čao.